Dakle, i za kraj, doktor Enis Omerović, mi smo tražili, dakle, kad govorimo o genocidu nad Bošnjacima, tražili smo čovjeka, dakle, koji će svojom akribičnošću, svojom znanstvenošću, dakle, odgovoriti na ovu temu koja je vrlo, vrlo kompleksna i vrlo, vrlo, moram reći, opasna, jer je pod lupom. Dakle, Enis se afirmirao, dakle, kao stručnjak za međunarodno pravo i u slučaju ovoga spora na moru, pa vidjeli ste ga često u medijima. Jel? Malo manje je poznato, dakle, da on je jedan od najboljih, ako ne i najbolji učenik Smajla Čekića. Dakle, i prirodno je bilo da ga pozovemo u ovaj projekat i na ovoj knjizi. Na ovoj temi, dakle, nama nije potrebno da išta izmišljamo, da išta dodajemo. Dakle, nažalost, Srbi lažiraju svoje žrtve. Dakle, da bi umanjili svoje zločine. Rade to da bi umanjili svoje zločine. Pa onda nam govore da se naša politika i da se Bošnjaci uljuljkuju poziciju žrtve. Da se naša politika bavi žrtvoslovljem. Pazite, u trenutku dok još uvijek iskapamo kosti Bošnjaka, dok majke traže kosti svoje djece, a druga dva naroda ne prolaze kroz katarzu, oni nas optužuju za tako nešto. I to je, dakle, jedna od načina, jedna od strategija kako da se zločin i agresija na Bosnu i Hercegovinu relativizira, da se izjednači. Da se kaže, svi su podjednako krivi. Nešto više o tome, i naravno i o kulturi sjećanja, će vam reći Enis Omerović. Zvali Enis. Zahvaljujem Filipu Murselu i Sedadu Dediću na ovako divnim riječima. Cijenjeni gosti, prijatelji i uvaženi promotori, dobrodošli na promociju projekta koji pruža, usudio bih se reći, golemo ljudsko znanje o Bošnjacima. Edicija pred nama ima svojevrsni enciklopedijski značaj, budući da pruža sveukupno ili skoro sveukupno znanje o Bošnjacima i njihovome identitetu, postojanju, traganjima, spoznajama. Po svojoj strukturi desetodijelno izdanje pokrivena su sva područja njegova identiteta. Prema količini i konačnoj prezentaciji raspoloživoga znanja, radi se o znanju koje najbolje odgovara potrebama suvremenoga čovjeka i najširega kruga korisnika, odnosno čitatelja. Po obuhvatu građe objedinjuje sve nužne elemente jednoga znanstvenoga dijela i temeljitoga prikaza odnosne materije. Edicija, kao što ste čuli na samom početku, izlazi u dva kola. Pet knjiga iz prvoga kola su već objavljene, dok je drugih pet u pripremi. Među knjigama drugoga kola dvije su već završene, a među njima i moga peradijalo, genocid nad Bošnjacima. Pisati o zločinu nikada nije bilo niti će biti lako. Svjedočiti o zločinu je još teže, ali je najteže svjedočiti zločinima. A posebno biti žrtva zločina koji se izvršavao stoljećima. Zločin genocida je upravo zločin koji se izvršavao stoljećima, iako je svoj međunarodno pravni osnov postojanja stekao tek 48. godine 20. stoljeća, taj zločin je star koliko i samo čovječanstvo. Dugo je bio zločin bez imena, sve do 44. godine 20. stoljeća, kada je Rafael Lemkin, poljski pravnik, prvi puta skovao izraz genocid. Radi se zapravo o novoj riječi kako bi se obilježila stara praksa u svojem modernom razvoju. Nastao kao pravna reakcija na sva dešavanja tokom Drugoga svjetskog rata, koja su probudila svijest ljudi o potrebi preispitivanja i kažnjavanja pojedinaca za učinjena nedjela. Neki tako 20. stoljeće nazivaju i stoljećem genocida. Zapravo, sve do osnivanja Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju, definicija ovoga zločina skoro nikada nije bila rastumačena i pravno obrazložena u sudskoj praksi.
Genocid danas predstavlja zaseban zločin po međunarodnom pravu, koji ujedno predstavlja i njegovu negaciju, koji šokira cijelo čovječanstvo, protivan je duhu i ciljevima Ujedinjenih nacija, te ga cijeli svijet osuđuje kao takvoga. Na kraju, radi se o najodvratnijem međunarodnom zločinu, kojega je u sudskom postupku i najteže dokazati. Dozvolite mi da vam prenesem i svoje osobno iskustvo u stvaranju ovoga dijela. Kada me je Filip Mursal pozvao i ponudio mi suradnju na ovome projektu i ponudio mi da napravim knjigu baš na ovu temu, na početku sam odbio. Zapravo sam dugo razmišljao da li imam nužno znanje i iskustvo, potrebno iskustvo, napisati jednu knjigu baš na ovu temu. Valjalo je pokušati obuhvatiti cijelu Bosnu i Hercegovinu, pisati oštro i objektivno, bez emocija i bez ikakve ostrašćenosti, koristiti strogo naučne metode, držati se okvira međunarodno-pravne struke i nauke, vjerovati sebi da vi to možete i da znate napraviti djelo takvih odlika kako ono kada izađe ne bi pokleklo zubu vremena. Djelo koje razvija ne krivu, već istinsku kulturu sjećanja i koje se sa znanstvenim uporištem bori sa svakim oblikom negiranja, počinjenja međunarodnog zločina genocida na području Bosne i Hercegovine. Sada mi dozvolite da se zahvalim osobama koje su učestvovale u stvaranju knjige Genocid nad Bošnjacima, međunarodno pravna analiza. Meni su u završetku moga istraživanja, pridružili magistrica historijskih nauka Merisa Karović, koja pristaje napisati predgovor, odnosno dati društveno-historijski kontekst. Doktor nauka Hikmet Karčić piše pogovor, dok moje kolege sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, doktori Aydin Huseinspahić i Seda Dedić, recenziraju rukopis. Na kraju, moja zahvalnost ide i doktoru Admiru Mula Osmanoviću kao voditelju ovoga znanstveno-istraživačkog projekta, kao i Filipu Murselu Begoviću, glavnome uredniku edicije, na pozivu i povjerenju koje je cijelo vrijeme imao. Znam da sam bio najgori od sve djece u poštivanju pravila i uputa za autore, posebno u broju riječi, ali drago mi je da smo u konačnici uspjeli napraviti djelo koje prezentira obostrano zadovoljstvo i istinu. Hvala lijepo. Poštovani prijatelji, hvala vam na dolasku. Ovime završavamo promociju. Zahvalio bih dakle i dekanu Bikiću dakle na gostoprimstvu i nadamo se da ćemo se družiti na sljedećem kolu. Dakle, što se tiče edicije Bošnjaci, mi smo uz to što smo je čitljivošću pokušali prilagoditi našim ljudima i cijenom smo to činili. Dakle, cijena jedne knjige je 5 maraka. Cijena kompleta je 25 maraka. Pa ko je zainteresiran i u mogućnosti... Bojrum.